Dobar dan svima, ja sam Radojka Tomašević, pročelnica sa službe za međunarodne i EU projekte unutar koje se ovaj projekt Task for Camp provodi. U suradnji sa našim partnerom Cedra u Splitu kao i sa partnerima iz Italije, Njemačke, Austrije i Poljske na projektu Task for Camp. Inače, priča o ovom prostoru gdje se sada nalazimo je započela već 2018. godine kad je platforma Mladiš, koja je udruga civilnog društva koja ovdje u Domu mladih provodi svoje aktivnosti, u partnerstvu sa gradom Splitom pokrenula projekt Gradimo dom zajedno, koji je bio financiran iz ISF sredstava. I tada je grad Split vidio mogućnost da kroz taj projekt krene u obnovu ovoga prostora. Mi kao služba smo tada dobili priliku da postanemo partneri na projektu Task for Camp i kao nastavak ovoga prvoga projekta smo planirali daljnju obnovu ovoga prostora, opremanje kao i aktivnosti koje će se ovdje provoditi. Znači, kroz ovaj projekt smo mi uz platformu Doma mladih u potpunosti opremili ovaj prostor, kompjutersku opremu, Wi-Fi koji je pokrio čitav ovaj prostor, kao i sve dodatnu opremu koju se ovdje može vidjeti. Ovaj projekt se može svrstati kao jedan od vrlo uspješnih projekata suradnje civilnog društva i grada Splita i koja nam je postao podloga za daljni razvoj sličnih projekata. A inače je prostor zamišljen kao prostor gdje će se odvijati razne edukacije, sastanci, predstavljanja i svakako u partnerstvu sa CED-om pokretanje inicijativa društvenog poduzetništva. U budućem razdoblju, kao što sam rekla, kao pošto se uspješno pokazao ovaj projekt, mi namjeravamo i dalje opremati i obnavljati dom mladih, kao i razviti plan upravljanja prostorom koji će uključivati zajedničko upravljanje udruga civilnog društva i grada Splita koji je vlasnik prostora. O svim aktivnostima projekta će vam više kazati Toni Jerković koji je upravljao ovim projektom Task for Camp za grad Split, kao i predstavnik Cedre koji će vam također objasniti aktivnosti koje su bile provođene unutar njihovog dijela projekta. Inače, za opremu prostora grad Split je kroz Task for Camp utrošio oko 700.000 kuna za svu ovu opremu koju možete vidjeti iza mene. A u projekt smo sve ukupno dobili sredstvo oko 225.000 eura kroz Interreg Central Europe, kroz ovaj projekt. Dakle, kao što je pročelnica već rekla, u sklopu ovog projekta morali smo opremiti prostor, prostor opremanja razreda. Cijena nekakva je bila oko 80.000 eura i u sklopu toga opremili smo, dakle uveli smo grijanje, hlađenje, Wi-Fi opremu, razne stolove i stolice koje se mogu modulirati na način da prostor može predstavljati konferencijsku dvoranu, mjesto za radionice, učionicu, ured, coworking space i razne druge prigode po potrebi. Cilj grada Splita je zapravo bio da ovaj prostor bude dijeljeni prostor, te nakon projekta, pa čak i tijekom projekta, da se pronađe način upravljanja na način da ga koriste svi. A sami cilj kroz projekt je bio da se prostor prilagodi i doseljenicima koji dolaze u Split i žele tu pokrenuti društveno poduzetništvo. Više o ciljanim skupinama, što smo dostigli i kako smo ih educirali, reče Marin iz Cedre. A u sklopu projekta također grad Split trenutno provodi nadogradnju akcijskog lokalnog plana za doseljenike koji će pomoći osnaživanju doseljenika u gradu Splitu na način da će pomoći razvoju društvenog poduzetništva, te također grad Split zajedno sa ostalim partnerima i Cedrom na međunarodnoj razini radi na izradi nacrta međunarodnog plana za doseljenike koji će pomoći razvoju društvenog poduzetništva zapravo na svim područjima država gdje se projekt provodio.
Pozdrav, ja sam Marin iz udruge Cedra Split. Partneri smo zajedno sa gradom Splitom na projektu Task for Come i naš dio bio zadužen za obavljanje radionica edukacija vezano uz društveno poduzetništvo i poduzetništvo za doseljenike. Na početku projekta smo se okupili naše lokalne dionike koji su zainteresirani za ovaj projekt. Počeli smo s projektnim aktivnostima, ali jedna od stvari koja se nažalost pogodila je i ova pandemija. Tako da smo imali radionice online, radionice uživo na zidićima, u kafićima i sve slične stvari. Ali srećom, sredinom ove godine počeli smo rad sa one-stop shopovima i edukacijama unutar novo opremljenog razreda kojeg opremio grad Split u sklopu ovog projekta. Doseljenici, naši poduzetnici i druge generacije naših odseljenika koje su se vratile mogli su znači praktički svaki utorak dobiti korisne informacije vezano za pokretanje svog poduzeća, vezano za računovodstvo, europske fondove, mogućnosti financiranja ili druge korisne informacije koje su ne bile, a najviše kako prebroditi administrativne barijere u pokretanju svog posla. Ovdje se nalazimo svaki utorak, prema tome dobrodošli ste da nam se pridružite kad god možete do kraja projekta. Hvala i pozdrav!